Austrije u vezi Schengena, najavio sam posjet austrijskog kancelara Nehamera koji dolazi u Zagreb u srijedu, gdje ćemo razgovarati o tim zabrinutostima koje Austrija ima ne toliko vezi Hrvatske, nego općenito funkcioniranja Schengena, migracijske politike, gdje naravno mi razumijemo tu njihovu poziciju s obzirom na povećani broj tražitelja azila u Austriji, isto tako smo u potpunosti svjesni da je Hrvatska proteklih godina ispunila 281 preporuku koja je bila bitna od strane komisije za ispunjavanje kriterija za preuzimanje svih 8 poglavlja šengenskog akija. Vidjeli ste izrazitu potporu 534 glasa u Europskom parlamentu, komunikaciju Europske komisije koja je također podržala hrvatske članstvo u Schengenu prošlog tjedna. Činjenica da smo u razgovorima sa češkim predsjedništvom i da je posebna odluka za Hrvatsku, dok je odluka za Bugarsku i Rumunjsku druga odluka, i mi s te strane nastavljamo sofisticirane i vrlo detaljne razgovore sa svim partnerima.